A, samo da oni snime to. Slobodno stavite ove rone. Sad ovi dani, kako na ovom sportskom životu, tako i privatno su za mene jedni od najljepših dana i stvarno kažem, hvala Bog što se ovo dogodilo u četvrtak i kažem, presretan sam. Kad ćeš jedna rodina? Pa ovo svaki dan tu, sada čekamo. Čekat prolaz? Ili to isto. Može biti, da sledno slavimo. Ovo sad što se ovdje dešava i vidi se i stvarno u gradu, može se reći da je sve živnulo i da je sve stvarno puno ljepše. Mislim da je sve to počeo od prošle polusezone kad smo osvojili onaj kup i drugo mjesto i stvarno treba reći da je uprava sa predsjednikom radila odličan posao. Nisu rasprodali ništa od ovih tu glavnih, tako reći, igrača, zadržali su Kostu momčad i pomenuli to najveći dobitak za nas. Sve ovo, imamo stvarno i odličnog trenera, stvarno koji je ukoliko je skoro godinu dana s nama manje stvari, napravio puno toga da i mislim da imamo sve preduvjete da bi sad Hajduk napokon mogao biti prav. To mislim, igra se nogome zato da bi sigurno uvijek dao sve od sebe da bi bio najbolji. I biti u ovako jednom, po meni, velikom klubu, eto, što vi kažete, najbolji igrač je za mene velika čast i veliko priznanje, stvarno, ja kažem, uvijek sam i uvijek ću davati sve od sebe i vjerojatno se na kraju to vrati. Pa to je više, to je. Više, ne, sa god da kažem, bit će suvišno. Stvarno, ove dvije godine ovdje što sam doživio, mislim da se to ne može nigdje doživjeti. Kažem, u četvrtak isto, ako kad pun poljuti, skandira ime, može samo biti ponosan na to. Ja im se zahvaljujem i kažem, sigurno, ću i dalje davati sve od sebe i igra što bude. A Split je, oprosti, samo da znam, Split je izbirljiv grad, Split ne prihvaća baš tako lako. Čuo sam, eto pa. Možda u zadnje vrijeme smo morali nekog izabrati, pa je palo nam. Pa mislim, nikad se ne zna, ali sigurno, ja sam rekao i moji planovi i moje reći, obitelji su sigurno ovdje vezani da bi ostao ovdje živjeti. Ako se pruži prilika završiti karijeru Hajduk, to je sigurno. Ne imam ništa protiv. A uvijek kad se igra to u četvrtkom pogodu tako teške utakmice, igrači se i istroše, uvijek daješ više od maksimuma. Mi sad stvarno prvi smo i znamo da u nedjelju će sigurno biti teško, ali ipak sad smo u tom nekom stvarno zamahu i imamo euforiju odlično, mislim da ne bi trebalo biti problema do zanova tri boja. Ali su tako službe treba skoncentrirati na tu? Ma normalno, isto kao sa Šibenikom. Tamo onda nije bitno stvarno, onda sigurno je najbitnije od tog svega ćemo imati 6 utakmica sigurno odličnih i mislim da je to ono što napokon i mi igrači za šta igramo, a i ovaj grad to zaslužuje. Ali kaže, treba prvo u četvrtak to tamo riješiti da mi budemo sigurni u Europskoj ligi, pa onda ćemo dalje.